Iza Nove Gradiške još je jedna uspješna godina. Da nije riječ o floskuli, potvrđuju konkretni podaci. Više od 151 milijun kuna vrijedni su projekti koji su provedeni ili u realizaciji. Na koji način vodstvo grada već duže vrijeme razmišlja, potvrđuje projekt Biosol. Zahvaljujući njemu, izgrađena je fotonaponska elektrana koja danas električnom energijom opskrbljuje 10 zgrada u gradskom vlasništvu. Mi o tome razmišljamo od 2017. i 2018. kad smo krenuli u tu priču sa Biosolom, kad smo krenuli u priču sa obnovom, energetskom obnovom gotovo svih pročelja zgrada u vlasništvu grada Nove Gradiške. Riješili smo također javnu rasvjetu, gdje smo uštedili preko 60% sredstava ubacujući LED sustav za razliku od klasičnog, i na kraju krajeva kad smo vidjeli suma sumarum koliko nam fali struje, doslovno da tako kažem, izgradili fotonaponsku elektranu pola megavata. Održivost, privlačenje investitora, poticanje zapošljavanja i razvoj svih segmenata života prioriteti su na kojima se već dugo radi. Rezultati su tu, o čemu svjedoči i stanje u industrijskoj zoni u kojoj se traži mjesto više. Vidjeli ste da je zona popunjena, ostalo je gotovo svega malo još tih nekakvih kvadratnih metara, što već u budućnosti se predviđaju da će i to biti popunjeno. Naravno, razvojem naše gospodarske zone razvija se i sve ostalo, to je zapravo i početak razvoja i rasta. Ako je razvijeno gospodarstvo, ako ljudi rade, ako imaju plaće, ako troše, znači sve veže jedno drugo, onda raste i ovo sve ostalo. Tako da naravno da je to prioritet, da je to strateški cilj. Ali nikako i jedini cilj. O svemu što je odrađeno u proteklih godinu dana više se moglo čuti na svečanoj sjednici gradskog vijeća. Međutim, svečana prigoda nije bila prilika samo za rezime, već i najavu novih poteza. Novi dom umirovljenika, dječji vrtić, gradska tržnica, kao i rekonstrukcija Cvjetnog trga, samo su neki od najavljenih projekata ili projekata na kojima se već radi. Radi se marljivo i na zgradi nekadašnje robne kuće za koju postoje posebni planovi. Očekujemo, nakon što smo sad realizirali pročelje robne kuće koja će postati knjižnica i sljedeće godine nadam se da ćemo riješiti interijer tog prostora i isto tako uvesti knjižnicu i napraviti nekakav oblik dnevnog boravka gdje će djeca poslije škole moći doći tu, gdje će moći pisati zadaću. Vjerojatno ćemo naći neku osobu koja će biti mentor njima, učitelj koji će ih učiti malo informatike, malo pomaganje zadaća. Da grad nisu samo projekti, već ljudi koji u njemu žive i svi sadržaji koje on nudi, poruka je koju je povodom Dana grada poslao gradonačelnik Vinko Grgić. 10% proračuna mora ići u tom smjeru. Moramo pomoći umirovljenicima, moramo pomoći bolesnima, potrebitima, da ne kažem, moramo pomoći braniteljima i to radimo sve. Financiramo sve. Kako je istaknuto, zajednički rezultati plod su odlične suradnje gradskog vodstva, vijeća, ali i ostalih dionika. I rekla sam i to, zaista je puno u tim ljudima volje, želje, ambicije, svi nekako želimo, dajte nam. Naravno da nam tu treba pomoć, prije svega naravno i države i resornih ministarstava, i trudimo se, evo projekti stalno nastaju, stalno ih pišemo, stalno ih kandidiramo i u europske fondove da povučemo što više sredstava, ne možemo se naravno osloniti samo na naš proračun. Povodom proslave rođendana grada dodijeljena su i javna priznanja. Medalja grada, grv grada koji je primio Renato Mittermaier, Bernardin Trnka i Hrvatsko planinarsko društvo Strmac. Nagrada grada posthumno je dodijeljena i profesorici Sonji Latal. Oni su kroz sve ove godine, kao što ste vidjeli, uložili puno ljubavi, rada i truda u sve ovo što su napravili i danas su nagrađeni. Vjerujem da će im ovo biti još jedan motiv za dalje. Pohvale za sve odrađeno stigle su iz Brodsko-posavske županije. Uvažavajući potencijale koje ovaj grad zasigurno ima, želimo, govorim sa županijske razine, zajedničkim snagama, dakle sa gradom, graditi grad po mjeri njegovih stanovnika. Urbanu cjelinu ugodnijeg i sretnijeg življenja, ali i poželjan grad za investitore. Grad okrenut prema budućnosti nije zaboravio niti svoju prošlost. Položeni su zato vijenci i zapaljene svijeće za hrvatske branitelje s novogradiškog područja, ali i sve ostale koji su za Hrvatsku dali svoje živote.